pogodite kada ti je neko blizak. Poznati o Moameru Kasumoviću. Glumac ulazi u registar pedofila. Moamer Kasumović, poznati bosansko-hercegovački glumac, osuđen je u Sarajevu na zatvorsku kaznu od godinu dana zbog bludničenja nad maloletnikom. Ova vest, kao i činjenica da se sve krilo, šokirala je regionalnu javnost. Mnogi odbijaju da komentarišu njegove postupke, naročito kolege glumci. Ipak pojedini su se usudili reći neku reč o njemu. Enis Bešlagić ne krije da nije iznenađen takvim pričama, te dodaje da je za ceo slučaj saznao iz medija. Za mene ne postoji generalizacija ni u čemu, suđenja ne pratim. To je izašlo u medijima, presuđeno je, to je sada isplivalo i svi smo u šoku da se takve stvari dešavaju, ali znamo da se dešavaju. Pogodite ako je to tebi neko blizak. Ne bavim se tuđim dramama i inače bih se bavio samo tim. Ja sam čovek koji u životu traži šta je u ljudima dobro. Ono što je loše, prepuštam drugima da sude. Ljudi danas vole da osuđuju i da budu bogovi. A kada bih ja to tako radio, ako bih se bavio, samo ljudima šta su sve napravili? Verujte mi redko gde bih mogao da popijem kafu na miru, rekao je Bešlagić. Poštujem ono što sud presudi. Ne možemo mi biti sudije. Ako je sud tako rekao da je Kasumović kriv za seksualno zlostavljanje maloletnika, to je to šta će se dalje dešavati, poruka je za sve one koji tako rade, da ne pomišljaju na tako nešto. To bi trebalo da bude zaključna poruka, naglasio je glumac za domaće medije. Ko su u pojedini mediji preneli, Moamer Kasumović će se naći u registru počinilaca krivičnih dela protiv polne slobode Crne Gore. Pobjeda je pitala Ministarstvo pravde, da li će se Kasumović naći u registru s obzirom na činjenicu da je rođen u Crnoj gori, a i radio je sve dok se nije saznalo za presudu. Iz ministarstva su pojasnili da je uredbom o načinu vođenja krivične evidencije propisano da se u nju uključe i osobe osuđene za krivična dela od stranih sudova i to crnogorski državljani, strani državljani, i lica bez državljanstva koji su rođeni na teritoriji Crne Gore i strani državljani i lica bez državljanstva koji su stalno nastanjeni u Crnoj Gori, za koje su podaci dostavljeni Ministarstvu pravde. Prema informacijama Opštinskog suda u Sarajevu, Moamer Kasumović je osuđen zbog bludnih radnji nad 15-godišnjakom, Pravosnažna presuda mu je izrečena 22. maja prošle godine. Optužnicu protiv njega tužilaštvo kantona Sarajevo podiglo je početkom februara 2021. godine. On je proglašen krivim da je u decembru 2019. godine počinio bludne radnje nad maloletnikom. Navedeno je u presudi. Kasumović je otkupio zatvorsku kaznu u novembru prošle godine, pa je seksualno zlostavljanje maloletnika od 15 godina platio 36.500 konvertibilnih maraka. I u Bosni i Hercegovini je nedavno stupio na snagu registar pedofila, pa se očekuje da je Kasumović ideo njega. Bosansko-hercegovačka glumica Mona Muratović oglasila se povodom ovog slučaja te istakla da osuđuje svaki oblik devijantnog ponašanja, otkud god ono polazilo, kogo god ga sprovodio, bezrezervno. Sa sa žrtvama i ne mogu zamisliti skalu oštećenja i traume. Jedna ruka na butini deteta ili jedna poruka neprimerenog sadržaja upućena detetu previše je. Da ne kaže ništa drugo više. Razumem da ljudi imaju želju da negde usmere svoj bes, ali ne razumem otkud toliko dehumanizacije ljudi koji se nisu oglasili, a koji su prijatelji i porodice ljudi bliski Moameru. Ne razumem koju vrstu moralne superiornosti ljudi sebi priskrbljuju time. Zar stvarno mislite da smo jedno do te mere pedofilo ljubivo društvo i profesija? Kao čovjek vas molim da pustite ljude da na svoj način boluju ovaj užasan udarac. Tuga je duboka kolika je i naša ljubav prema Moameru, dakle ogromna. Mislite da iko odobrava ovako monstruozne činove? Ako da, šta je to u vama toliko tužno? Sa takvom lakoćom obtužujete ljude za saučesništvo u pedofiliji. Najlakše je bilo osuditi kompletnu profesiju. Svi ste vi pedofili. A šta onda sa školama, religijskim institucijama, pravosuđem? Tamo nema pedofila. Vi niste nikada doživjeli da nekog koga volite i za koga ste mislili da poznajete, skine masku i emocionalno vas bankrotira i izmakne vam se tlo pod nogama. Ako niste, zavidim vam. Boli pomisao na količinu tuge i bola koju žrtve osjećaju, samoću i napuštenost od svih nas sistema pravosuđa Situacija je već užasna toliko da ne treba niko da doda jedan gram Životi su uništeni nepovratno Ja samo mogu kazati da mi je žao besna sam tužna što ranije nisam jasno sagledala koliko je bolestan i nekako mu pomogla i time sprečila toliko zla Nemam ni jedno ali, niti jedan zarez. Kao majka sa sa žrtvama i njihovim porodicama. Najiskrenije, poručila je Mona Muratović. Nakon ove vesti, novinari su bili u bijelom polju u Crnoj gori, gde je glumac ocelio iz Sarajeva. Nikome nije bilo jasno zašto je otišao iz grada u kome je ostvario svoju glumačku karijeru. Crnoj gori se također nije puno eksponirao, ali je radio. Bio je član OMO teatra koji je osnovao sa kolegama Omarom, Bajram Spahićem i obradom Nenezićem. Bajram Spahić i Nenezić su odmah po saznanju raskinuli saradnju sa glumcem Kasumovićem. Saznao sam o ovoj užasnoj situaciji iz medija i najblaže rečeno šokiran sam. Drago mi je da je mladić koji je žrtva progovorio, jer ovakvi zločini moraju biti oštro kažnjeni, a žrtvama pružena svaka moguća podrška, kazao je Bajram Spahić. Podsjetimo kako je potvrđeno iz opštinskog suda Sarajevo. Kasumović je otkupio kaznu uplatioši 36.500 km te nije išao u zatvor. Osuđeni MK, rođen u Bijelom polju je dana 14. novembra 2023. godine izvršio uplatu kompletnog iznosa novčane kazne u iznosu od 36.500 konvertibilnih maraka po presudi Općinskog suda u sarajevu, odnosno, rješenjem u ispravci presude Općinskog suda u sarajevu broj. Od 21. oktobra 2023. godine, a kojem presudom, odnosno rješenjem je usvojen zahtjev osuđenog za zamjenu kazne zatvora u novčanu kaznu. Kazna zatvora je izrečena presudom Općinskog suda u Sarajevu 23. juna 2023. godine. pravosnažna dana 22. maja 2023. godine. Saopšteno je iz odjela za odnose sa javnošću općinskog suda Sarajevo za bosanske medije